Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal. Kaže, let's drink coffee and talk about happy things. Koliko će ovaj ponedjeljak biti happy u Americi? Mm, ja zaista ne znam. Svašta bi se danas u Americi, ljudi moji, moglo događati pa ćemo krenuti redom čisto da znate gdje se mi nalazimo, gdje su oni. Evo u ovom trenutku amer amerikanci prosječno 4 sata 18 minuta ponoći 3 sata 2 sata 1 sat ponoć i tako dalje u skoro u cijeloj Americi je još uvijek noć spavaju međutim kao že analitičari ujutro kad se probude da nas čeka možda najveći bank run nakon drugog svjetskog rata što to znači da li možemo očekivati danas da će stotine tisuća možda milijune amerikanaca pohrleti, pohitati na banke da povuku svoju gotovinu u strahu, u panici, zato jer se dogodilo ono što nisu očekivali, a to je u četiri dana su pale tri banke. Dobro ste čuli, čak treća banka koju nismo spominjali ovdje na kanalu je otišla pod, pod ključ signature banka, to će biti prva tema u ovom videu, ostanite do kraja, bit će jako zanimljiv video. Neću reći da će trajati 2 minute, jer rekli ste mi kad god kažeš dvije minute, traje malo duže. Tako da neko vrijeme, neko vrijeme će trajati. Međutim, treća banka je pala, treća, ali pazite vi ovo, ovo je meni jako zanimljivo, ovo je već treća friendly banka, kripto friendly banka. Kako su oni točno odabrali koja to banka će propasti? Od tisuće i tisuće banaka, baš one koje su friendly prema korisnicima koji kupuju kriptovalute, te su počele padati. Zamisliti, ovo mi je baš onako čudno se to poklopilo. Inače, ovoj banci, Coinbase ima 240 milijuna dolara i mnoge druge, ba, mnoge druge kripto kompanije su unutra sa svojim imovinom, međutim, iz Coinbase-a kažu da nema apsolutno nikakvih problema da posluju uredno, da ih ovo neće oštetiti, da prate situaciju i tako dalje. Međutim, Silicon Valley bank, e, ovo mi je brutalna priča, svašta smo već čuli o propasti ove banke i tako dalje. Imaju veliki broj korisnika, sve super sve pet. Međutim, moram vas uvesti u ovu priču. Da li ste vi nekad u svojim početcima bili na, na društvenim mrežama, istraživali neki kripto projekt, odlučili investirati nešto novca u taj kripto projekt, otišli na palačinku na pancake swap, kupili taj kripto projekt po nekoj cijeni i onda shvatili da je to bio pump and dump, da je sve otišlo dolje, da, da ne možete ni prodati, da ste ostali bez, sve, bez svih svojih novaca, bez tih 50-100 dolara. Mislim da nema čovjeka u kriptu koji nema jedno ovakvo iskustvo i onda odete na njihovu web stranicu ona obrisana. Odete na njihov Instagram, Instagram više ne postoji. Odete na Twitter, Twitter više ne postoji. Telegram grupa ne postoji, znači, obrisali tragove. Tako rade pump and dump, prevare što rade neki tamo klinci iz garaže, neki profići, nebitno. Međutim, kad jedna banka obriše svoj nalog u trenucima likvidacije, e, ovo još nisam vidio. Znači, kako banka tretira svoje konzumente, svoje klijente? kao najveću stoku u trenucima kad pada banka, kad mnogi unutra imaju svoj novac, kad mnogi očekuju odgovore u trenucima kad je krizni, krizni jako bitan da se prema ljudima iskomuniciraju problemi, da se iskomunicira rješenja, da se iskomunicira apsolutno sve, oni obrišu nalog na Twitteru. Znači, ja, evo, da će neko ići ovoliko dolje, ja jednostavno ne mogu vjerovati. Idemo dalje, opet u Americi, znači u ovom videu ostajemo u Americi, totalka, Fed, Fed znači opet printa novac, čini mi se, Fed danas ima jako važan miting, jako važan miting ima Fed i ovo vam želim pokazati vezano za taj Fed, vezano za printanje novca, vezano za sve živo što se događa oko toga, i zašto je Bitcoin tu rješenje. Pazite vi ovo. Ovo su vam pravila. Od, imate u svijetu dvije najpopularnije igre koje su ikad igrane. Jedna se zove šah, druga se zove monopol. Pogledajte pravila monopola. Banka sadrži sav novac, bla bla bla, isplaćuje, plaćuje, bla, ubire poreze, bla bla bla, prodaje e, nekretnine, prodaje kuće, zgrade, posuđuje novac igračima, bla bla bla. E sad, pazite ovaj dio. Banka, Banka nikad ne može bankrotirati. Ako banci ponestane novca, bankar može izdati koliko god je potrebno pisanjem na običnom papiru. Da li vam je da li vam je ovo nekako poznato? Da li vam je ova rečenica iz ove igre? Da li vam je ovaj rečenica možda vas asocira da se upravo ovo događa i zapravo u našim životima i da banke, da Fed printaju koliko god oni žele, kad god oni žele. Nevjerojatno. Međutim, još jednu stvar sam htio podijeliti sa vama, čisto da vidite kako ljudi reagiraju i što se, što se događa kao reakcija na sve to. Prvo imamo to da su počeli, ti, možemo li to nazvati prosvjedima, ne znam, ali u Americi su počeli ovako ljudi ljepiti Bitcoin fanovi plakate po bankama i tako dalje, kaže Silicon Valley bank is closed until Monday. Ali kao, Bitcoin never close, try Bitcoin. To je jedna mini kampanja koju, koju oni rade, međutim, ono što smo mi uvijek pričali, veliki kupuju, veliki kupuju, veliki igrači kupuju, međutim, ljudi morate vidjeti još jedan podatak, ovo je jako važno, ovo je jako važan podatak, da vam pokažem. Znači, mi ovdje pričamo, i bajde, prije ovog podatka, prije svega, pozvat ću vas od srca, stavite dolje u komentar riječ kriptovalute upišite u komentar kriptovalute i nekoga ću izvući, neko će dobiti ovaj tangem wallet, znači hardware wallet, cold wallet, vrhunska stvar, inače može se nabaviti za manje 40 eura, kriptovalute nisu na kartici, kriptovalute nisu na aplikaciji, čisto da znate, nego su na bloku. Vrhunska, vrhunska stvar i bilo bi dobro da sklonite svoje kriptovalute sa mjenjašnica, međutim, želim vam pokazati ovo, želim vam pokazati ovo, ovo je meni brutalan podatak. Ovo je broj Bitcoin adresa koji imaju najmanje 0.01 Bitcoin na stanju je dosegnuo svoj all time high rezultat upravo. Što nam ovo govori? Koliko je uopće 0.01, samo da se ovdje vratim gdje mi je 0.01 Bitcoina, znači 0.01 Bitcoina je 225 dolara. I kad mi vidimo ovdje 225 dolara iznos Bitcoina, to je znači najmanji iznos, da je dosegnuo svoj all time high rezultat po broju adresa, što nam to govori? To nam govori da ljudi svaćaju, znači mali investitori, mali ulagači, sad ne pričamo o krupnim ribama, da ljudi svaćaju gdje je ovo ide pomalo i da je sve više onih koji su krenuli u kupovinu Bitcoina, 20 dolara, 30, 50, neko je možda prešao na dolar cost average tehniku prije dva mjeseca i kupuje kupuje recimo 15-20 dolara svaki tjedan i on je sad tamo dosegnuo ovaj iznos od 200 i nešto dolara bitcoina. Kužite, ljudi se okreću bitcoinu i ovakve stvari, ne moje mišljenje, ne vaše mišljenje, nešto je neko negdje napisao, nego ja uvijek kažem, matematika, matematika, analitika, statistika i to su jedine brojke koje treba pratiti. Evo, ovdje vam je sve jasno. Mali ljudi su počeli, pogledajte od 2022. godine ovdje, evo ovaj ovdje podatak od 2022. godine do danas, kako mi imamo ubrzani rast. Pogledajte ovdje ovaj spori rast, pazite ovaj spori rast, spori rast, međutim ovdje krivulja, ovdje krivulja meni izgleda identično ubrzanje da ima kao ovdje između 2016. i 2018. godine. Sve više ljudi je koji svačaju u kojem pravcu ovo ide. Ovo je prvi video danas. Stavite u komentar što mislite o ovoj temi. Nekoga ćemo izvući, napišite riječ kriptovaluta u komentar, odaberite sljedeće video koji ćete pogledati ovdje na kanalu. Nemojte biti zaostatkom i mi se vidimo uskoro.